Dobar dan, ja sam predsjednica stranke Javno dobro i čast mi je predstaviti stranku na ovim parlamentarnim izborima. Izlazimo u 1., 5., 9. i 10. izbornoj jedinici. Naši vodeći ljudi za Zagreb su Dinka Pavelić i Hrvoje Čupić. U 5. Tomislav Bedeković, bivši zaposlenik Hrvatskog veterinarskog instituta. U 9. izbornoj jedinici vodeća na listi je Marijana Botić, slijede ju Ivan Tešija iz Hrvatskih krških pašnjaka i Željan Jurlin, bivši nezavisni vijećnik, sada član Javnog dobra iz Kaštela, kao i mnogi drugi ljudi iz 9. izborne jedinice. U mojoj 10. izbornoj jedinici ja vodim listu. Sa mnom su Eleonora Mandić, Vesna Rožić, Mira Zenić i još mnogi drugi ljudi za aktivni u Dalmaciji. Mi smo poznati kao građanski aktivisti iz inicijative Javno je dobro. Borili smo se za pomorsko dobro i po tome nas publika obično poznaje, znači za opće dobro i za javno dobro. Međutim, ono što manje znaju je naša borba za pravo na vodu. Posebno borba oko Peruče i neizgradnje termoelektrane na Peruči kao i reverzibilne elektrane Vrdovo koja se još uvijek vrti, za ljudska prava, slobodu izbora i za još mnoge druge stvari o kojima ljudi ne povezuju grupaciju ljudi iz inicijative Javno je dobro. Obzirom da jako teško u ovoj situaciji postižemo rezultate kroz građansku inicijativu, osnovali smo stranku kao alat za nastavak borbe za javno dobro, za građane i za sve ono što je nama u stvari najbitnije. Javno zdravstvo, javno školstvo, znači ne samo opće dobro, pomorsko dobro, more, obalu, nego i žitnicu slavonsku i krške pašnjake i sve ostalo što je nama bitno. Za izborni program ovaj put smo izabrali nešto što je osnovno da bi mogli uopće djelovati u ovom društvu, a to je povrat demokracije u Hrvatsku. Povrat demokracije je moguće ostvariti isključivo poštenim izborima. Makar ova izborna pravila nisu poštena, mi smo se odlučili s nadom da će sljedeća biti poštena zbog naše inicijative i našeg programa u kojem je prva točka izmjena izbornog zakona, u kojem bi svaki glas vrijedio jednako, u kojem bi preferencijalnim glasovima građana po novom zakonu građani stvarno birali svoje predstavnike, a ne stranački čelnici svoje poslušnike. Smatramo da izbori nisu natječaj za zaposlenje na 4 godine, za fotelju, već nešto gdje se mora zastupati građanski interes, ideja. Mi te ideje imamo i želimo Hrvatsku vratiti u ustavne okvire sa 76 ruku u Saboru, surađujući sa ostalim strankama koji se slažu da je ustavna demokracija osnov života i osnov za ostanak svih ljudi u ovoj Hrvatskoj. Druga stavka našeg izbornog programa se odnosi na pravosuđe gdje bi se morali izmijeniti način izbora čelnih ljudi u DORH-u, u Vrhovnom sudu i tako dalje. A ako uspijemo ostvariti takvu suradnju u Saboru, onda bi u svakom slučaju mijenjali i zakon o Ustavnom sudu u kojem bi prvenstveno zabranili da političari i službeni političari budu i postanu ustavni suci. Mislimo da bi to donijelo jednu krucijalnu promjenu u Hrvatskoj i puno drugačije društvo iz kojeg se ne bi odlazilo i u kojem bi svi živjeli puno bolje. Za javno dobro nadam se da ćete biti i vi u 1., 5., 9. i 10. izbornoj jedinici. Hvala.